Dobar dan, poštovani gledatelji. S nama je danas u emisiji Nedjeljom u dva predsjednik Hrvatske seljačke stranke Krešo Beljak, a povod su događaji u stvari koji se odvijaju oko njega nakon što je napisao jedan sporni tweet, odnosno jednu objavu na društvenim mrežama, nakon koje se i ispričao. Međutim, stvar se tu ne završava. Danas je s početkom u 12 sati u Samoboru i održan prosvjed nekih braniteljskih udruga. Taj izvještaj iz tog prosvjeda ćemo vidjeti uskoro. Dobar dan, dobrodošli u emisiju. Dobar dan i vama, pozdrav gledateljima i hvala na pozivu emisiju. Gledali ste malo taj prosvjed? Prosvjed je trajao od podneva do nekih jedan sat. Okupilo se više stotina ljudi. Kako je vama to izgledalo? Pa nisam baš posebno nešto bio impresioniran. Mm-hmm. Znajući tko stoji iza prosvjeda, znajući tko je plaća autobuse. Sve mi je jasno, to je na neki način uvertira, odnosno početak predizborne kampanje, ja to tako gledam. Mm-hmm. Naziv prosvjeda pod kojim se odvijao je, kaže, stop govoru mržnje i međusobnoj netoleranciji. Tamo se, na tom prosvjedu se moglo čuti da ste vi kap koja je prelila čašu i da su vaše izjave o UDBA-i, o Bleiburgu, o Oluji i još neke druge izjave te koje se na neki način moraju sankcionirati i da oni prosvjednici traže od premijera da nešto napravi po tom pitanju. Ma, ponavljam, to je uvertirao predizbornu kampanju, ne bih uopće komentirao koji je točan povod. Jasno mi je, to je politički organiziran skup i udruge koje stoje iza toga drže ljudi koji su stranački aktivisti stranke koja je trenutno na vlasti. Ulovila ih je naravno panika od toga da će izgubiti izbore sljedeće parlamentarne i krenuli su sa dobro poznatom ikonografijom, retorikom kako bi spriječili ono što je neminovno, a neminovno je da će HDZ, njihov HDZ, izgubiti izbore. Mm-hmm. Mislite da Herman Vukušić, koji je organizator tog prosvjeda, da on radi za HDZ? Pa ne znam, ja doista ne poznam te ljude. U zadnjih nekoliko dana koliko se prosvjed pripremao, sam dobio brojne poruke gdje su mi ljudi dobronamjerno pokušali ukazati o kakvim se osobama radi koje stoje na čelu organizacije tog prosvjeda. Tako da imam svoje određeno mišljenje, no dobro. Demokracija, oni imaju pravo na to, nije bilo nikakvih izgreda, ja to pozdravljam, a što se tiče cijele pozadine, jasna je pozadina i svi oni su u panici od gubitka vlasti, u panici ne od ovoga što sam ja govorio i pisao, a što je njima sporno. Mislim da je njima puno spornije ono za što se ja zalažem, za što se HSS zalaže, to je prije svega zakon o ispitivanju porijekla imovine, a nakon toga revizija primjerice ljudi koji su u mirovinama, ne nužno braniteljskim, nego u brojnim drugim, a eventualno to nisu zaslužili, odnosno na čudan način su stekli ta prava i na sada su teret državnog proračuna. Sve to skupa treba neko prekontrolirati. Ja glasno govorim o tome i mislim da je da su se tu neki osjetili prozvanima, odnosno osjetili ugrozu od mene ili, ne daj Bože, pod navodnicima toga da ja postanem sutra dio vlasti. Što kažete na primjer koje su se također na tom skupu mogli čuti da ne može jedan, citiram, obijač automobila tražiti nekakvo ispitivanje porijekla imovine ili prozivati nekoga zbog mirovine i sl. Pa nemam nikakvog komentara. Dakle, očito su se prepoznali u toj cijeloj priči. Ako smo mi predlagali da se donese zakon koji je HDZ naravno odbio, jednoglasno nisu niti razmišljali o tome, da se provjeri tko je na koji način stekao imovinu, onda su se neki osjetili u tome ugroženi u principu. Osjećaju se ugroženim. Zašto bi se ja ili vi bojali zakona koji će provjeriti kako smo došli do svojeg stana, do svoje kuće ili do ne znam čega? A kako mislite da se to može provjeravati? Kako je ko došao do svoje imovine? Zakon, ako porezna uprava je već sve napravila što treba? Nije napravila. Dakle, zakon se kolokvijalno zove, kojeg smo i predložili, o ispitivanju porijekla imovine. U principu puno ime zakona je zakon o oporezivanju nelegalno stečene imovine. Dakle, vrlo jednostavno provjeriti koliko ste vi imali primanja u zadnjih 20, 30 ili koliko već godina ili ukupno u životu, koliko imate, ne znam, koliko ste naslijedili određenih stvari i koliko ste za ono što ste zaradili platili poreza. Ukoliko tu postoji nesklad, a najčešće postoji nesklad kod ljudi, recimo, koji nisu zaposleni, imaju vile sa bazenima ili neke bijesne aute, onda porezna odreže drakonsku kaznu, odnosno naplati 70 ili 75% koliko smo mi predvidjeli poreza na ono što nije plaćen porez i to znači automatski zapljenjenje te imovine i paralelno s tim ide kazneni proces. Nažalost, sudovi su prespori, imamo sami
iskustva i prilike vidjeti u Hrvatskoj kako to ne funkcionira u našem sudstvu. Tako da čekati pravomoćno rješenje država ne treba ako se takav zakon donese, odnosno implementira, nego se odmah naplati, a dalje sudstvo radi svoje i dokazuje da li postojalo kazneno djelo ili ne. Da, međutim, i vi i ja smo dovoljno dugo svaki u svom poslu da možemo biti vrlo skeptični da će se tako nešto provesti. Mislim, ja vas to mogu pitati vis-a-vis činjenice da ajde, HDZ to nije napravio, nije napravila ni koalicijska vlast SDP-a kad je bila 15 godina, 20 godina već pričamo o tome, ništa se ne događa. Bilo je nekakav pokušaj revidiranja imovine koja je stečena u privatizaciji, međutim i od toga više manje ništa, tako da se bojim da je to pucanje u prazno. Ali ono što vas želio pitati još na početku, da se malo zadržimo na vašem temperamentu. Koliko vas vaš temperament dovodi često u neugodne situacije pa da morate biti svjedoci ovakvih stvari kao što je bio danas prosvjed u Samoboru? Oni koji su prosvjedovali kažu da ih vrijeđa i to je da ih nazivate šakom pijanaca i slične etikete da im dijelite. Koliko vas vaš temperament, koliko vas vaš karakter, koliko vas vaša, da tako kažem, neobuzdanost na društvenim mrežama dovodi u nezgodne situacije? Pa gledajte, ja sam aktivan na društvenim mrežama od samog početka svoje političke karijere. Da, zna se dogoditi ovakvi incidenti zbog kojih je meni žao, ali tko zna, možda i ja imam PTSP, evo, možda bi trebao otići kod doktora Vukušića da me pregleda, da mi daje određenu dijagnozu. Može biti to, samo ja nisam išao kod doktora, odnosno nisam išao tražiti dijagnozu i sukladno tome prava koje proizlaze iz dijagnoze PTSP-a, to su onda mirovine. Dakle, meni to nije padalo na pamet, iako sam i sam hrvatski branitelj, nisam se nikad okoristio, niti pokušao okoristiti tim svojim statusom, a sve one koji danas prosvjeduju i koji sebi zapravo daju sami sebe proglašavaju predstavnicima svih branitelja. Upitao bih gdje su bili kada i zašto nisu prosvjedovali kada je pljačkana ova država od privatizacije koju ste sami pokrenuli pa do najnovijih stvari, do najnovijih afera koje se svakodnevno događaju. Dakle, tu nisu našli za shodno da se jave i samim time i današnji skup im je apsolutno prema tome deplasiran. Prije nego što ćemo pogledati prilog o skupu, još vas moram pitati, je li vama na neki način, kada kažem, žao kad tako istupite? S obzirom da nije vam to prvi put. Vi imate istupe na društvenim mrežama gdje ste ljude slali u Australiju, u mjesto rođenja. Bili ste vrlo, da tako kažem, grubi prema tim ljudima, a javna ste osoba, političar ste. Kako si dozvoljavate takve ispade? S obzirom da to nije ispad licem u lice, pa kažeš nisam se mogao kontrolirati. Ipak kad sjedite za tipkovnicom ili za mobitelom, čovjek treba razmisliti nešto prije nego što to napiše. Kako vi sami sebe, ovdje kažete PTSP, međutim, kako sami sebi objašnjavate ove takve stvari? Pa dogodi se to zašto da... Zašto se ne možete kontrolirati? Evo, to me zanima. Ha, gledajte, ponavljam, možda doista imam PTSP. Šalim se malo, naravno. Ja sam takav kakav sam. Ja sam temperamentna osoba, lako me izbaciti iz takta, lako me isprovocirati. Trudim se, naravno, žao mi bude da odgovorim na vaše pitanje. Bude mi žao, naravno, kad reagiram tako. Ja nisam zlonamjerna osoba, nikoga ne mrzim i malo mi onako čudno kad se skup naziva protiv mržnje, kao da ja nekoga mrzim. Ja doista nikoga ne mrzim. Protiv sam bilo kakvog nasilja i možda taj moj temperament i ti ispadi mogu se složiti u onoj narodnoj poslovici pas koji laje ne grize. Mm-hmm. Jeste li razmišljali kada da dignete ruke od Twittera i Facebooka? Ne, zašto? Ne. Pa zbog ovoga. Ja sam takav kakav sam. Ne. Mislim, komuniciram na taj način i eto, ponavljam, temperament me zna koštati ovakve stvari, ali bavim se politikom i to je sve normalno. U političkoj utakmici ima i gori stvari. Evo, da vidimo je li normalno. Pogledat ćemo prilog Maje Sever. Nakon toga vraćamo se, nastavljamo s razgovorom o ovoj, a naravno i o drugim temama. Točno u podne na glavnom Samoborskom trgu okupili su se branitelji u prosvjedu protiv Kreše Beljaka. Kažu da ih je potaknuo njegov tweet u kojem je rekao kako jugoslavenska UDBA nije ubila dovoljno emigranata. Prosvjed se održava pod nazivom Dosta mržnje i netolerancije. Sa mnom je jedan od organizatora prosvjeda, Herman Vukšić. Evo, možda ukratko da kažete našim gledateljima zbog čega ste se okupili, odnosno koji su vaši zahtjevi i cilj ovog prosvjeda. Pa gledajte, Maja, hvala vam na pitanju. Hrvatska je danas u jednom građanskom ratu bez pucanja. Puno je tome doprinjela činjenica da pojedine političke elite, ali i društvene skupine imaju pravo da šire i govor mržnje, imaju ekskluzivno pravo da budu korisnici ljudskih prava. Ovo,
Krešo Beljak i njegove izjave su samo povod. Ovaj skup ima širu poruku, a jedna od poruka je onima koji odlučuju, znači onima koji danas obnašaju vlast, da se ovakve pojave, izjave kao Beljak, Stazić, Vedran Rudar, moraju sankcionirati ne samo na osnovi odluka Vijeća Europe, nego i današnjih postojećih hrvatskih zakona. Ako je Jelena Veljača dobila 2 sata, ni mi se nadamo da ćemo dobiti 20 minuta. Kako mislite, gdje je 20 minuta? Kod gospodina premijera. Hvala lijepa. Evo, čuli ste što poručuje organizator ovog prosvjeda u Samoboru. Poslušajmo sad i glavne poruke koje su izrečene sa govornice. Cilj ovog prosvjeda je podići razinu svijesti svih političara i razinu svijesti u javnosti, kao i razinu svijesti među odgovornim institucijama o štetnosti govora mržnje po stanju u društvu. Nazivati hrvatske branitelje ili bilo koga drugog šačicom pijanaca ne može i ne smije biti prihvatljiva retorika u javnom prostoru. Najava ovog skupa kroz društvene mreže, kroz naše organizatore koji su ovo organizirali, najava je dovela do toga da je neki dan naš hrvatski branitelj, gospodin Tomo Medved, javno rekao da će predložiti da se usvoji zakon o zaštiti Domovinskog rata, kojim zakonom će biti oformljene operativna tijela koja neće više dozvoliti da se neprimjerene izjave mogu govoriti nekažnjeno. Beljakove riječi i otvoreni pozivi na ubijanje odavno su pojava, odavno su politika koju nam nameću pobjednici Drugog svjetskog rata, koje smo mi porazili u strašnu žrtvu i herojstvo nazad 25 godina. Poraženo zlo ponovo je ovladalo našom državom. Nismo ovdje samo radi Kreše Beljaka. On je samo kap koja je prelila času. Nismo mogli prijeći preko činjenice da osoba sramotnog životopisa, pravomoćno osuđeni kriminalac, bude moralna vertikala hrvatskog društva. Zaista je došlo vrijeme da kažemo dosta. Dosta kleveta i uvreda prema hrvatskim braniteljima, ljudima koji su stvarali i stvorili domovinu nam Hrvatsku. Ja mislim da on vjerojatno sebi priprema put da bude kod Bere šef državne bezbednosti na sljedećim parlamentarnim izborima. Ali vjerujem da mi to dopustiti nećemo. Evo, vidjeli ste, odnosno građani su mogli vidjeti sad što je bilo na skupu. Zanimljiva stvar, najava zakona o zaštiti Domovinskog rata. Znate li nešto o tome? Taj zakon bi navodno sankcionirao one koji neprimjereno govore o Domovinskom ratu. A to sam kao ja? To ste vi. A što sam ja rekao neprimjereno o Domovinskom ratu? Ne znam, popitajte ljude koji su prosvjedovali. Ne podržavam takav zakon, iako ja nisam osobno nikad rekao ništa protiv Domovinskog rata, što bi se neko mogao pomisliti da bi bilo sporno. Imam svoje mišljenje, imaju i drugi svoje mišljenje, nisu stvari crno-bijele i uvoditi verbalni delikt i zabraniti nekome da priča kritički o bilo čemu po Domovinskom ratu, ja ne bih napravio. Taj zakon koji HDZ predlaže, može ga predlagati, ali ponavljam, nakon sljedećih parlamentarnih izbora će netko drugi biti u poziciji vlasti, a ne HDZ. Kada smo govorili, dakle kada govorimo o ovoj temi, ajde da je završimo, nazivate li ovaj skup šačicom pijanaca, kao što ste to spomenuli da je šačica pijanaca držala šator 2 godine? Dakle, ja nisam branitelje nazvao šačicom pijanaca, mm-hmm. nego sam rekao da su ljudi koji su maltretirali cijeli Zagreb i koji su rušili u principu na taj način vlast, i znate sami, bila je onaj slogan oba su pala, odnosno oba će pasti. Dakle, to je bio politički motiviran skup protiv isto tako hrvatskog branitelja, bivšeg ministra Freda Matića, koji ima ne samo ratni put, nego koji je bio i zatočenik srpskih logora, dakle logoraš protiv mladog gospodina Glavaševića, čijeg oca su ubili četnici. Dakle, njih ne zanima ništa drugo nego isključivo privatiziranje, pod navodnicima, domoljublja, privatiziranje Domovinskog rata, privatiziranje svega, i tko nije u HDZ-u, tko nije uz nas, ta je jednostavno proglašen. A mislite li da je to pretjerana vaša objekcija na njihov račun, da su šačica pijanaca, i da ste i tu pretjerali, ili ostajete pri tome?
Pa gledajte, možda sam pretjerao šačica pijanaca, ali činjenica je da su u šatoru Savskoj dolazili stranački aktivisti na smjene. To niko ne može poreći, to je jednostavno tako. Niste li vi s ovim i zadnjim istupima na neki način postali prevelik uteg SDP-u u pohodu na vlast koji planirate na ovim parlamentarnim izborima? S obzirom da mnogi kažu da će se sada u predizbornoj kampanji, vjerojatno ako ćete ići skupa, SDP-u nabijati na nos Krešo Beljak koji ima takav izričaj o braniteljima, o ne znam, odnosu prema povijesti itd. Uvijek će se izvlačiti kao crvena krpa. Ne razumijem. Mišljenje onih koji ne glasaju niti za SDP, niti za HSS. Ne, a čujte vi, ako želite doći na vlast, trebate dobar dio zagrabiti i birače centra, da, koji su vam ono, lila, to i znate i sami. I bilo kakav ekstremizam koji se može naslutiti u vašim izjavama, vjerojatno nije dobrodošao. Mislim da se ne radi u ovom slučaju nikakvom ekstremizmu. Mislim da ja samo malo glasnije govorim ono što velika većina ljudi zna i misli u Hrvatskoj i tu nema nikakvog spora. U osnovnom vidjet ćete kako će biti rezultati izbora. Uvjeren sam da će hrvatski građani ovome što je sada reći ne i da će koalicija SDP-a, HSS-a i nekih drugih stranaka, ukoliko do nje dođe, ako ili na neki drugi način preuzeti odgovornost za budućnost države nakon izbora. Je li točna informacija da vam se nudi u ovom trenutku 3 sigurna mandata za ulazak u Sabor? Ne. Dakle, niste još dogovorili liste kako bi to otprilike načelno trebalo izgledati? Nismo dogovorili, dogovaramo zajednički izlazak, a o broju mandata nismo razgovarali, niti ćemo razgovarati na taj način. Ukoliko postoji obostrani interes da se ide zajedno na izbore, ići ćemo. Ukoliko ne postoji, nećemo ići. Ono što, na čemu ćemo mi u HSS-u inzistirati, da imamo kandidate u svim izbornim jedinicama, tako da možemo raditi preferencijalnu kampanju za one koji su na manje izglednim pozicijama, da se tako izrazim, i da se unaprijed dogovorimo da nema apsolutno, i da se to potpiše, apsolutno nikakve primisli niti pomisli da se ulazi u bilo kakvu poslijeizbornu koaliciju s HDZ-om. Ja ću to inzistirati, HSS će inzistirati na tome, i ukoliko ne samo SDP nego i drugi partneri ne potpišu taj dokument, ukoliko ne inzistiraju, odnosno ne prihvate to naše inzistiranje, nećemo sigurno ulaziti u nikakve niti predizborne niti poslijeizborne kombinacije s njima. Kad govorite o mogućoj koaliciji za izbore, evo do danas je to kao bila neka sigurna stvar. Sad se malo ipak povlačite, postavljate neke uvjete. Je li to nešto novo? Ne, dalje je to, ja mislim da je to najbolja stvar. Dakle, izbori, predsjednički izbori su pokazali da je to najbolja stvar, da opozicija kad se skupi zajedno na kup, da se može dobiti HDZ. Ukoliko partneri, prije svega SDP, se slažu s tim, a znam da se slažu, ići ćemo zajedno na izbore. Mislim da tu nema nikakvog spora. Što mislite, kako bi ta koalicija trebala izgledati? Bi li to trebala biti veća koalicija lijevih stranaka i centrističkih stranaka, ili biste u toj koaliciji trebali biti vi, Hrvatska stranka umirovljenika i SDP? Vidjet ćemo. Dakle, kad imate puno malih stranaka na kup, onda je puno i apetita. Naravno, to je sve skupa teško posložiti. Činjenica je da se svi zajedno možemo oduprijeti, odnosno ostvariti rezultat koji garantira preuzimanje odgovornosti za budućnost države. To je u ovom trenutku najbitnije. I sva ega stranačka, osobna ili bilo kako bi trebala se malo pritomiti, dakle staviti sa strane i razmišljati u zajedničkom interesu, u hrvatskom interesu, da se preuzme odgovornost, da ne kažem vlast, nakon sljedećih parlamentarnih izbora i da se sve stvari koje su sada loše, evidentno da je puno toga lošega, krenu napokon mijenjati. Niste mi odgovorili, mislite li da to treba biti velika koalicija manjih stranaka ili da to trebaju samo biti 3 stranke koje sada su podržale predsjednika aktualnog Milanovića? Predsjednik je podržao 13 stranaka, dakle jedna opcija je da idu svi zajedno, da idemo svi zajedno, a druga opcija je da se ide u 2 odvojena bloka. O tome se još razgovara i mislim da će u kratko vrijeme, kroz 10-15 dana, sve biti jasno. Mislite li da bi i Milorad Pupovac, odnosno SDSS, trebao biti u toj koaliciji? Ne, mislim da oni imaju svoje biračko tijelo, oni imaju specifični način izlaska na izbore kao manjinski. Saborski zastupnici ne ulaze u klasičnu predizbornu kampanju, nego u svoju, koncentriranu na svoje biračko tijelo, tako da mislim da nema potrebe za to. Vjerujete li vi u ovoj državi u nekakav treći put? Svako malo se ta ideja pojavi, neke stranke bljesnu, neke osobe bljesnu, dobiju, ajmo reći, 15 do 20% najviše, nakon toga taj postotak spadne ili oni potpuno nestanu s političke scene. To želim pitati, jer sebe Miroslav Škoro recimo predstavlja kao treći put. Pa što mislite o Miroslavu Škori? Ima li on kapaciteta da okupi stranke na desnom spektru?
Ja nisam nikad vjerovao u treći put, ali činjenica da postoji, ja osobno, dakle, činjenica da postoji u Hrvatskoj biračko tijelo, odnosno nekakvih 20%, 15 do 20% ljudi, koji iz ciklusa u ciklus traže taj famozni treći put. Pa je to onda bio, bili su Laburisti, pa je bio ORAH, pa je bio Živi zid, Most. Sada da, nisam spito, što mislite, bi Živi zid bio dobar u koaliciji sada? To je mislim neko da je Živi zid nikad nije bio klasična politička stranka, sad to i pokazuju, tako da nedostaje im iskustva, želim im svako dobro, ali mislim da se oni ne nalaze sa nama na istoj strani političkog spektra. Ko zna što je u biti njihov politički spektar. Oni su taj treći put, ajmo to tako reći, bili. Sad kad se pojavio neko drugi, prvo Mislav Kolakušić, pa onda Miroslav Škoro, evidentno je da su ti podržavatelji Živog zida se jednostavno prelili tom novom trećem putu koji je sada Miroslav Škoro. S time da gospodin Škoro ne ulazi kao treći put, kao neki centralni put, kao što je to Most napravio na izborima 2015. i 2016. Kada su se vrlo dobro i vrlo pametno kamuflirali u treći put kao nekakvi centar, da bi kasnije pokazali da su u principu radikalna desnica. Škoro sad ima jedan veliki problem što od samog početka radikalna desnica, odnosno ljudi koji su se okupili oko njega u predsjedničkoj kampanji predstavljaju radikalnu desnicu, tako da će teško ostvariti rezultat kakav je ostvario Most prije 4 godine, jer mu je sužen kapacitet pod navodnicima biračkog tijela sa jedne strane, dakle više će zagrabiti i ukrasti pod navodnicima HDZ-u. Mislite da to nije isti bazen koji je bio i na predsjedničkim? Sigurno nije. Dakle, sigurno nije. Poslije predsjedničkih izbora je bilo evidentno i sada je evidentno, u ostalom vidimo što se događa. Odnosno, vidjet ćemo s kojim ljudima će se Miroslav Škoro okupiti, s kime namjerava izaći na izbore. Možda se varam, možda odabere neku opciju koja će doista biti treći put. Sada je on radikalna desnica. Mislite li da ima šanse da se u nekoj kombinaciji Škoro i HDZ dogovore, pa makar nakon izbora? Apsolutno da. Pa to je Most pokazao. Dakle, Most je podržao Miroslava Škoru. Oni su čak išli kod javnog bilježnika, potpisivali određene dokumente, neće s jednima ni s drugima, pa su onda otišli s HDZ-om, pa su onda drugi put opet otišli s HDZ-om. Pa eto, mislim da i treći put, dakle, oni jednostavno ne vide sebe sa drugom opcijom osim HDZ-a i taj treći put koji predstavljaju i Most i Miroslav Škoro i ostali jesu u principu potencijalni partneri ili mlađi brat HDZ-a i ništa drugo. Što mislite, hoće li premijer, odnosno predsjednik HDZ-a Plenković ostati na čelu te stranke? Uskoro su unutar stranački izbori u HDZ-u. Pa ja se nadam da hoće. Evo, ja navijam za njega jer on predstavlja, iako meni stranku protiv koje se mi borimo politički, koji su naši neistomišljenici, ipak predstavlja nekakvi razum u toj stranci i ipak predstavlja branu onom najkonzervativnijem ortodoksnijem dijelu Hrvatske koji je evidentno ne samo da postoji, nego jača. Evo, danas smo imali prilike vidjeti gdje se opet govori o tome da je neko porazio pobjednike Drugog svjetskog rata. Nisam to doista shvatio, ali ako je onako kako sam ja shvatio, to je čisti revizionizam i mislim da je Andrej Plenković ipak brana tome i tako da nadam se da će ostati. Ali isto tako se nadam da neće biti premijer nego samo predsjednik HDZ-a, da će premijer biti neko drugi. Govorimo ovdje i o parlamentarnim izborima koje nas čekaju ove godine. Vi pretpostavljate da ćete doći na vlast, ako ćete participirati u toj vlasti. Recite mi, što biste krucijalno napravili, što bi vam bila prva dva poteza, recimo, kada biste bili u prilici participirati u novoj vlasti? Ono što je prvo potrebno napraviti, to je upravo uvođenje zakona o porijeklu imovine, da se stvari stave na svoje mjesto. Odnosno, da se zna da se ono što se radilo u prošlosti, što su neki HDZ-ovci nazivali tko je jamio, da to jednostavno nije prihvatljivo i da se ne može prijeći preko onoga što se u zadnjih 30 godina događalo u državi. Što se tiče samog funkcioniranja države, da bi država profunkcionirala, potrebno je na neki način odčepiti kapilare ovog društva. A to znači decentralizaciju na lokalnu razinu. Po uzoru na najrazvijenije države. Ako to ne napravimo, nemamo apsolutno nikakve šanse. Dok sve bude centralizirano, sva moć pod navodnicima u centru, odnosno u Vladi Republike Hrvatske, ne može biti dobro, jer vlada ne može se baviti onim što jest život, a to je ono što se čime se u ovom trenutku bavi lokalna uprava. A ta lokalna uprava je ne samo zanemarena, nego i podkapacitirana i financijski, i organizacijski, i tehnički. I što se tiče ovlasti, zavezane su ruke i na taj način Hrvatska ne može jednostavno probuditi jednostavno neke dobre ideje koje dolaze
iz puno lokalnih sredina, iz puno gradova i puno općina. One, nažalost, gradovi i općine još uvijek previše ovise o centralnoj vlasti i to je nešto što nas koči u razvoju, jer centralna država se ne može brinuti. U ostalom, pokazuju primjeri u svijetu. Zašto mi da vjerujemo da će se to dogoditi kad se nije dogodilo, opet se vraćam na tu temu, ni u mandatu koalicijske vlasti? Možda ja nisam bio tada u tom mandatu. Dobro, vi mislite da ćete imati tu presudnu ulogu. SDP je to mogao mijenjati. Ja dovoljno dugo radim ovaj posao da se sjećam kako su najavljivali u izborima 2011. da će ovaj, to napraviti. To se na kraju nije dogodilo, decentralizacija. Kasnije se objašnjavalo da je to preskupo kao prvo napraviti, a oni koji su sa strane promatrali cijeli proces rekli su da ni u SDP-u nije u interesu da se bilo šta po tom pitanju radi, jer u mnogim općinama, mnogim gradovima, nešto rijeđe u županijama, drže vlast. Imaju puno ljudi, da tako kažem, koji su uhljebljeni. Ali su izgubili izbore 2003. i 2015. Dakle, zbog propusta su izgubili izbore. Dakle, te vlade i Račanovu i Milanovićevu nisu obilježile afere kakve obilježavaju Plenkovićevu, prije toga Sanaderovu i ne znam čiju sve ne, HDZ-u uglavnom. Dakle, obilježilo ih je grijeh propusta, nečinjenja. I ovaj puta se to sigurno neće dogoditi. Siguran sam da su i oni, ali i mi koji smo koalicijski partneri svjesni tih propusta od 2011. ili od 2001. i da se to neće dogoditi, nego da ćemo doista opravdati povjerenje ljudi koji će nam povjeriti svoj glas na izborima. Ja znam da se vi ne bavite financijama, odnosno bavite se u gradu u kojem ste gradonačelnik, međutim da vam to nije dominantna sfera interesa. Međutim, kada biste bili vlast, što napraviti u sferi potrošnje? Naime, mi imamo, više manje znamo otprilike kako zacrtan proračun i relativno je jasno da 2/3 iznosa u tom proračunu ono odlazi i za zdravstvo, i za socijalu, i za javnu upravu, i za mirovine. Niko, niti SDP-ova vlast nije, da tako kažem, radikalno dirala u to, HDZ-ova još manje. Svi ekonomisti koji promišljaju hrvatsku budućnost kažu da se tu nešto mora napraviti. Ja vas sad pitam, gdje su ti bolni rezovi koje će eventualno nova vlast napraviti? Nabrojao sam vam ovdje i zdravstvo, i socijalu, i mirovine. Ko će u to dirati? Ali ne treba ići uopće u bolne rezove. Dakle, postoji, u Hrvatskoj treba reda. Dakle, ono što nama najviše nedostaje. Kako mislite, kažem opet, znam da niste stručnjak. Kako mislite, ne treba bolni rezove? Recimo, mi imamo dvostruku veću gustoću bolničkog sustava nego što je to u Europskoj uniji. Zdravstvo nam grca u milijardama kuna gubitka. Niko da tu dirne u osinje gnjezdo. Zašto? Zato jer su mnogi interesi u pitanju, a u ostalom imali bi socijalni bund da ukidaju bolnice. Nije stvar ukidanja bolnica. Stvar je u tome da bez obzira na statistiku na koju se vi pozivate, još uvijek je medicinska usluga, odnosno zdravstvena usluga, preslaba u Hrvatskoj. Dakle, kada govorimo o zdravstvu, uništenje zdravstva je početo s dolaskom HDZ-a na vlast još 90. godina. Najbolji primjer je za to Samobor koji je imao, dok je javna zdravstvena zaštita bila u ingerenciji nekadašnje općine, odnosno grada Samobora, jedna od najboljih zdravstvenih zaštita, primarnih zdravstvenih zaštita u svijetu. Nama su Skandinavci 50. i 60. godina dolazili u Samobor, konkretno u Hrvatsku, učiti kako se organizira javna zdravstvena zaštita. To je sve uništeno i danas se ide prema procesu kompletne, potpune privatizacije zdravstva, što je loše, a izlika da se krene... Pa nije sve uništeno. Ja, oprostite, moram pohvaliti zdravstvene djelatnike u Domu zdravlja u Samoboru, jer imam iz prve ruke uvijek, pretpostavljam i vi. Samo, ne znam kako je bilo prije 20 godina. Ja sam 11 godina gradonačelnik, imam svakodnevne, svake godine su pritisi zbog liječnika specijalista kojih nedostaje, a koji smo imali u Samoboru. Danas, ako se porežete prst, morate ići u Zagreb na šivanje. Dakle, to je katastrofa što se tiče primarne zdravstvene zaštite, koliko ja mogu govoriti informacija koje imam kao gradonačelnik. Sve se to da riješiti na drukčiji način, a ove priče oko napuhavanja dugova jesu priče koje će sutra netko pokušati iskoristiti i reći evo, toliki su dugovi u zdravstvu nastali, moram ići u privatizaciju ili ovako više dalje ne ide. Može se naravno napraviti i uz državnu skrb, puno u zdravstvu, a bez ukidanja bolnica, bez ukidanja standarda, odnosno sa dizanjem standarda javne zdravstvene zaštite, ali se neke druge stvari koje mi ne vidimo svi skupo trebaju... Onda ćemo morati više izdvajati za zdravstvo. Mi izdvajamo negdje oko 1000 eura po glavi stanovnika. Slovenija izdvaja negdje skoro duplo više od Hrvatske i ima bolju zdravstvenu skrb, a nema baš duplo više, ako se ne varam, BDP po glavi stanovnika.
Dobro, i što se tiče zdravstva, što se tiče nekih drugih stvari, opet ponavljam, imali smo sustav zdravstvene zaštite koji je do 1990. bio odličan, od kojeg su učili čak i zapadne razvijene države. Ne vidim zbog čega se to ne bi dalo organizirati ponovno, zbog čega ne bi to trebalo, moglo biti na razini kakvu želimo, kakvu stanovnici Hrvatske žele i zašto to ne bi bilo izvan sustava privatnog sektora, privatnog zdravstva, da pače, nek budu i privatne bolnice, ali ne na način da se privatne bolnice pune pacijentima na uštrb stvaranja dugova u javnom zdravstvu. Kako bi poreznu politiku trebala voditi nova vlast? Danas imamo porez na dohodak, a mislim da je to izvor prihoda, ako se ne varam, i lokalnih jedinica, 24 ili 36%. Bi li se tu nešto trebalo mijenjati? Bi li trebalo konačno uvesti porez na nekretnine, na primjer? Ne, zbog toga jer to nemoguće u Hrvatskoj napraviti porez na nekretnine. Trebate prvo imati registar svih nekretnina, vidjeli smo kako, znamo svi kakva je situacija u katastru, u gruntovni. To je gotovo nemoguće napraviti u jednom kratkom periodu. Ako mi ne možemo popisati, oprostite, ako mi ne možemo popisati sve nekretnine u Hrvatskoj, pa kako, kako će onda iza mandata eventualno vaše vlasti ova situacija biti čišća? Zbog toga jer su stvari neriješene, razumijete. Vi danas imate i gruntovnu, i katastar, i sudske procese oko utvrđivanja vlasništva. Imate karte još iz Austro-Ugarske, nažalost, i to imam iskustvo kao gradonačelnik. Zadnja država na ovim prostorima, koja je vladala ovim prostorima, koja je uredila knjige, bila Austro-Ugarska. Dakle, sve poslije je neuređeno. To se da napraviti na jedan modern način. Pa živimo u vremenu satelita, živimo u vremenu kad se sve to skupa može vrlo brzo, efikasno i jeftino, što je najbitnije napraviti, ali se ne želi napraviti. Znate ko je radio izmjeru, geodetsku izmjeru za vrijeme Austro-Ugarske? Radilo je vojska u mirnodopskom periodu. Zbog čega ne bi hrvatska vojska zaposlila 2-3 tisuće mladih geodeta i napravila izmjeru kompletne države kroz 5 godina? Eto. Dakle, to je apsolutno moguće. Jedino to nije u interesu onima koji u tom slučaju ne bi više ništa mogli muljati, budimo posve otvoreni. Dakle, kad su stvari čiste, kad se uvede red, onda više ne možete ništa tu petljati. Pitao sam za poreznu politiku. Što treba mijenjati u poreznoj politici? U poreznoj politici treba oteretiti ljude koji pridonose, koji pune proračun, to su privatnici, obrtnici, poduzetnici, koji rade u proizvodnom sektoru djelatnosti. Njih treba oteretiti apsolutno od svega, od svih davanja državi, i da li se radi o gradu, županiji ili centralnoj državi. Ali dakle, znam, ali gdje ćete naći novce da biste recimo isplatili 18 milijardi kuna mirovine koje ljudi ne ostvaruju kroz mirovinske stupove, na primjer, nego se daju iz budžeta? Mi smo u Samoboru prije 10 godina na moje inzistiranje napravili nešto slično, gdje smo svim obrtnicima i poduzetnicima na području grada Samobora smanjili komunalne doprinose, ono što je u našoj ingerenciji, to je malo, na nulu. Uvjet je bio naravno da se bave proizvodnjom. Kako smo nadoknadili na neki način taj manjak koji je nastao u proračunu? Tako da smo podigli svima onima koji ostvaruju enormne dobitke, kao što su to veliki trgovački lanci, kockarnice, kladionice, banke, osiguravajuća društva, odvjetnici, čak smo i njih stavili tu kategoriju. Njima smo digli maksimum koliko je to bilo moguće. Nitko se od njih nije bunio. Obrtnici i poduzetnici su osjetili te 2009. kad je kriza na velika vrata ušla u Hrvatsku na neki način da stoji i politika i grad iza njih. Nije došlo do smanjenja broja radnih mjesta, odnosno nisu otpuštali ljude, jer im je to bila taman dovoljna injekcija da zadrže postojeći broj radnika, i kroz 3-4 godine se taj broj radnika, u Samoboru govorim, povećao, i ono što smo uložili pod navodnicima u gradski proračun kroz se za 5 godina gotovo dvostruko više vratiti. Mislite li da na državnoj razini bi funkcioniralo to, uzmi bogatima, daj siromašnima? Mora funkcionirati, inače nam nema spasa jednostavno. Ako ćemo i dalje uzimati poštenim, pod navodnicima, malom čovjeku pod navodnicima, koji ima obrt gdje radi dvoje ili troje ljudi, obiteljski obrt, ako ćemo ga cijediti kao limun, ugušit ćemo u principu sve. Dakle, njih treba osloboditi, njih treba motivirati da se šire, da ih ima što veći broj samoodrživih ljudi, da li riješi o OPG-ovima ili o malim obrtnicima. I onda su oni ti koji su jamac opstanka i nacije kao takve, i broja stanovnika, i demografska mjera ako hoćete, a u konačnici i boljeg punjenja proračuna, pa će onda biti novaca za sve ono što u ovom trenutku nema. Dakle, ljudi koji rade, koji stvaraju, oni trebaju biti prioritet ove države. Nažalost, Hrvatskoj nisu oni prioritet, nego nečesto, odnosno nerijetko oni koji uzimaju iz državnog proračuna, ne pridonose ništa.
A što je Hrvatskoj seljačkoj stranci, kojoj ste vi na čelu, prioritet? Malo je proanalizirala sa svojim sugovornicima kolegica Sever u sljedećih 5 minuta. Pogledat ćemo prilog, onda će nam on biti povod da dalje nastavimo razgovarati o ne znam kojoj pobuni po redu u vašoj stranci. Hrvatska seljačka stranka, braća Radića. U 2016. uz pjesmu Krešo Beljak pobjeđuje bivšeg predsjednika HSS-a Branka Hrga i Nenada Matića, koji se danas rado sjeća njegova pobjedničkog govora. U samom svojem govoru gospodin Beljak je rekao da neće ići sa nikim u koaliciju, da će svemu odlučivati članstvo i da stranka koja ima manje od 5% nema smisao postojanja. HSS je danas na puno, puno manjem postotku. Zajedništvo s ove slike nije dugo trajalo. Upravo zbog ulaska u predizbornu koaliciju s SDP-om, već u srpnju stranku je napustio Hrg. Matić je izdržao još nekoliko mjeseci. Zbog nanošenja štete stranci izbačena je Marijana Petir. Krajem godine odlazi još jedan poznati član. Na zadnjim europskim izborima koji su bili prije nekoliko mjeseci, stranka je u Dubrovačko-neretvanskoj županiji dobila 250-300 glasova, ne znam je li 300 glasova. Mislim da je to sramota da u cijeloj Dalmaciji, koja je bila uporište HSS-a, da je dobila, ne znam je li dobila 1000 glasova, i to je rezultat vođenja stranke Krešimira Beljaka. Zbog prelaska saborskog zastupnika Mladena Mađara u klub Milana Bandića, Beljak je u DORH-u svjedočio da je Mađar govorio kako će dobiti vreću novca. Iz USKOK-a smo saznali da je ta prijava nakon izvida odbačena. A onda je Beljak objavio tweet u kojem je napisao da UDBA nije ubila dovoljno emigranata. Nekoliko dana zatim ispričao se, njegovi bliski suradnici smatraju da su tweet iskoristili politički protivnici. I tada je stupio HDZ na scenu kako bi skrenuo pozornost sa svoje pljačke na Krešu Beljaka, i tada je krenula regimenta spavača HSS-a koji su htjeli Krešu Beljaka smijeniti. Ali ne baš samo spavači. Dakle, to je nenormalno, nekulturno, primitivno, divlje. U državi u kojoj cvjeta korupcija, u državi u kojoj je premijer poticatelj korupcije jer potiče političku korupciju, u državi u kojoj vlast održava remetinečka skupina, najvažniji je tweet Kreše Beljaka. Gospođa koja je nešto izjavila tome slično, otišla iz politike, HDZ je suspendirao, dok recimo govor Kreše Beljaka, odnosno pisanje Kreše Beljaka, jer je to smislena radnja, pa još gore od govora. Nakon toga niko nije osudio, odnosno SDP, čak i njihov predsjednik Davor Bernardić su rekli da je to jedno specifično izražavanje. Vi znate da smo se mi u SDP-u ogradili od te izjave. Ja vjerujem da je Kreši Beljaku iskreno žao. On se već cijeli tjedan ispričava zbog te izjave. HSS ostaje naš partner. Možda ipak partner s manje dogovorenih mandata. Moguće je da bude i manje, obzirom da su se okolnosti promijenile. To znači da će HSS nastaviti postojati kao parlamentarna stranka i kao nekakav faktor u vlasti. Osim ako nas Beljak ne iznenadi opet nekim suludim tweetom radi kojeg će se kasnije morati ispričavati. Ali mijenjaju se okolnosti i u stranci. Neki članovi izlaze. Takvih nespretnih izjava je bilo i prije. Jednom je imao sukob sa gospođom Tomašić, ja sam to isto podržao gospođu Tomašić. Nije to način komunikacije. A drugi okupljaju frontu protiv Beljaka. I tu je već 20 načelnika i gradonačelnika iz Hrvatske. Upravo nas Krešo Beljak smatra nekim, kaže, trećim ešalonom u stranci. A mi smo upravo ti koji dobivamo povjerenje od naroda, pa evo već neki 20 godina, poput mene. I ne samo protiv Beljaka. Sada pozivamo i ne samo Krešu Beljaka da dade ostavku, već i cijelo predsjedništvo koje mu daje potporu. Predsjedništvo je naime prihvatilo zahtjev da se sve sporne objave članova HSS-a uklone, ako nastave slijedi suspendiranje. On je nakon ovoga se mogao povući, olakšati teret na plećima pregovaranja oko izlaska na sljedeće izbore. Po meni možda ćemo na ovaj način propustiti dobru šansu stvaranja treće grupacije u hrvatskom političkom prostoru, jer se on već jasno opredijelio gdje trebamo biti. Ne smijemo biti priljepak, i to članovi, a i narod ne želi, priljepak niti HDZ-a, niti SDP-a.
HSS je 2011. samostalno izašao na izbore, dobio jedan mandat. 4 godine poslije s HDZ-om također jedan. Jasmin Klarić kaže da su brojevi na strani Kreše Beljaka. On je u politici pomalo kao Goran Ivanišević što je bio u tenisu. Jedan sjajan novinar, Neven Bertičević, je svojedobno napisao da se na Gorana Ivaniševića nikad ne treba kladiti, ali nikad ne treba ni odustati od klađenja na njega. Znači, Beljak je jednako nepredvidiv, kao što je bio i Ivanišević u tenisu. Ivaniševićeva priča je završila s filmskim happy endom, a što će biti sa Beljakom, to ćemo još vidjeti. Ta karijera još traje. Što će biti s Beljakom, a što će biti sa HSS-om? Hoćete li sankcionirati? Hoće li doći do nekih sankcija za ove ljude koji traže vašu ostavku? Je li došao taj trenutak? Pa gledajte, sjetili su se baš u predizbornoj godini. I ti isti ljudi koji su, recimo, kad smo dogovarali koga ćemo podržati na predsjedničkim izborima, dakle, ljudi koji su gostovali u vašem prilogu, mene za predsjednika Republike, dakle onda sam im bio super. Ja se nisam baš previše promijenio u zadnjih nekoliko mjeseci. Dakle, radi se o licemjerstvu, radi se o pokušaju destabiliziranja ne samo HSS-a, nego koalicije SDP-a i HSS-a. I meni to apsolutno jasno. Postoje, i neki su se malo i zabunili, dakle nisu izbori u HSS-u trenutno, nego u HDZ-u, u stranci koja je njima, čini mi se, po svemu bliža nego HSS. Izbori u HSS-u će biti nakon parlamentarnih izbora i svi koji će imati želju i ambicije moći će se kandidirati za sve pozicije i biti birani ili ne. Može li u izbornoj godini HSS ući kao koalicijski partner SDP-u ovako razjedinjen kada imate ljude koji neprestano pozivaju na nešto drugo, a vi predstavljate jednu politiku, oni drugu? Pa da, namjerno to rade da bi se prikazalo razjedinjenost, ali ne radi se o nikakvoj razjedinjenosti. Radi se o ljudima koji non stop, koji već 4 godine, odmah nakon izborne skupštine na kojoj sam ja dobio povjerenje delegata izbora za predsjednika, koji me ruše. Dakle, cijelo vrijeme je taj pokušaj rušenja Kreše Beljaka od prvog dana. Ja nisam bio niti 3 mjeseca predsjednik stranke kad su došli izvanredni parlamentarni izbori. Tu su nastali problemi. Stranku sam dočekao zapuštenu, devastiranu i financijski, i organizacijski, i politički. 6 godina smo praktički bili na krajnjim marginama hrvatske politike, ni nas nigdje bilo. Mi smo dobro, prema istraživanjima vi ste i sad na marginama. Da, ali još uvijek taj rejting je mali, još uvijek je trostruko veći nego onaj rejting koji sam ja zatekao. Stranka je u zadnje 4 godine konsolidirana prije svega financijski. Vratili smo 6,5 milijuna dugova, neki čak i 2003. godine, i da nismo imali ovih 5 mandata, mi bismo jednostavno bankrotirali i prestali postojati kao stranka. Jeste li zabrinuti što prema posljednjim tim istraživanjima vi kao čelnik HSS-a ne stojite dobro u tim istraživanjima, odnosno upali ste na listu najnegativnijih političara nakon... A gledajte, istraživanja, da, ja cijenim istraživanja, treba ih pratiti, ne treba ih zanemarivati. Ali isto tako kad gledamo istraživanja, vidjet ćete, ako malo pogledate ono što je najsvježije, a to su predsjednički izbori, u nijednoj anketi gospodin Zoran Milanović nije dobivao Kolindu Grabar-Kitarović, niti Miroslava Škoru, niti u prvom, ni u drugom krugu. To ste vjerojatno pratili. Dakle, ne postoje ni jedna anketa koja je davala prednost Zoranu Milanoviću i tako 7 dana prije izbora. I onda u prvom i u drugom krugu se dogodi da Zoran Milanović pobjedi. Tako da ankete treba poštivati, ali ne onako slijepo i nisu one baš najbolji pokazatelji svega što se događa u ovom društvu i svih tih rejtinga. Gdje vidiš šansu za hrvatsko selo i kako realizirati, pita jedan gledatelj, mislim da dosta ironično. S obzirom da ste vi kao predsjednik HSS-a dosta napravili, da tako kažem, taj nekakav odmak tvrdeći da HSS nije stranka sela i poljoprivrede. Pa i nije. Dakle, Stjepan Radić kad je prvi put ušao u vladu, koja je by the way bila vlada Nikole Pašića, dakle radikala, nije uzeo ministarstvo prehrane ili poljoprivrede, kako se tako zvalo, nego ministarstvo prosvjete. I prvu stvar koju je napravio je da je već pripremljen novac za izgradnju ekonomskog fakulteta u Beogradu, preusmjerio i napravio ekonomski fakultet u Zagrebu. Dakle, to je Stjepan Radić bio. I HSS netko uporno pokušava gurati u principu isključivo ruralni prostor. Ali nama nije mjesto isključivo u ruralnom prostoru. Mi smo stranka i sela i grada. A s druge strane, hrvatski ruralni prostor je doživio u zadnjih 50 godina takvu demografsku, ekonomsku, socijalnu, kako god hoćete, katastrofu, da treba biti pravi čarobnjak da se to promijeni, ali da se, nema odustajanja, jer kad propadne hrvatsko selo do kraja, propašće Hrvatska kao država. Ne može Hrvatska opstati samo
u Osijeku, Splitu, Zagrebu, Rijeci i u još nekoliko gradova. Mora postojati ta mreža naselja, samo održivih naselja, inače smo nebranjeni prostor, inače država ne može jednostavno opstati. Vi meni niste prvi put gost, mi smo pričali već ovdje u emisiji, pa a niste tako davno bili da se to ne može vidjeti na YouTube-u. Pričali smo o problemima hrvatskog sela i hrvatske poljoprivrede. Međutim, vratio bih se na ono što ste spominjali, da ako dođete na vlast, da ćete gurati zakon o ispitivanju podrijetla imovine. Ima li što sporno kod vaše imovine? Ne, apsolutno ništa. Apsolutno ništa. Ja mogu sve dokazati, pa ne bi, bio bi lud kad bi predlagao takav zakon da ja prvi budem sad, sad je popularno propitivanje imovinskih kartica. Između ostalog, kažete imate kuću u Rakovici, koja još nije dovršena. U Kladju. Dobro. Da, to je pred završetkom. Završena je, da. A je, dovršena je, dobro. Imate stan u Samoboru. E sad, ovdje mi je zapelo za oko jedan podatak. Kažete stan u Samoboru 35 četvornih metara koji vrijedi 200.000 kuna. Ako se 35 četvornih metara podijeli, odnosno 10.000 kuna sa 35 četvornih metara, dobije se 766 eura po kvadratu. Gdje se u Samoboru može kupiti stan, da znam, za 766 eura po kvadratu? Sad kad je bila ova cijela afera oko ministara, oko imovinske kartice, onda sam naravno i ja išao provjeriti, kao što je to napravilo cijeli ešalon hrvatskih političara, što je tu sporno, trebam nešto mijenjati. To su podaci iz 2015. Tada su bili takvi u tržištu i rečeno mi iz povjerenstva da se promjene cijene nekretnina unašaju u principu kod adaptacije prenamjene do gradnje, što nije bio slučaj, nego ostaje onako kako su upisane, to je bila cijena iz 2015. Tako da to nisam mijenjao, mogao sam sad imao priliku, dakle ostalo onako kako je bilo upisano. Mislim, nije to sad ne znam što, ali opet koliko vam vrijedi taj stan? Vi ste upisali 200.000 kuna. Pa sad vrijedi vjerojatno nešto više, ali u to vrijeme doista vrijedio toliko, cijene nekretnina su pale i to je bilo tako. To je mali stan garsonjera, jako sam ponosan na njega. Kažu što manji stan, to veća cijena. Da, nigdje ne piše godina proizvodnje stana, tako da imate tu puno faktora. Kad smo već kod tih procjena, trebali bi vjerojatno svaki 6 mjeseci sve nekretnine u Hrvatskoj ići. I da se vratim na vaše pitanje o porezu nekretnine. Dakle, zašto ga je nemoguće implementirati, odnosno uvesti? Zato jer se cijene nekretnina mijenjaju praktički iz dana u dan. Ajmo reći da bi dva puta godišnje trebalo cijene svih nekretnina u Hrvatskoj. Dobro, vi ste nekako defetist sada tu. Ako ste za taj porez, onda nađete... Nisam ako ja za budete... taj porez. A niste? Aha, dobro onda. Nisam za taj porez. Onda sam vas zamijenio s nekim iz HNS-a. Mislim da nisam... To nema. Može biti, da. Dobro. Ovdje sam vas pitao nešto, da li bi u koaliciji eventualno trebao biti i Milorad Pupovac sa svojim SDSS-om. Rekli ste da ne bi, da očekujete da će oni izaći samostalno na izbore. Vi ste u dobrim odnosima sa Pupovcem. Pa ništa posebno, ali nismo se ništa ni svađali, nismo se nešto niti drugo. Aludiram na onu vašu izjavu gdje ste rekli da duboko vjerujete u bratstvo i jedinstvo hrvatskog i srpskog naroda. To je isto loše nešto. Koja je kod premijera Plenkovića otprilike izazvala reakciju da Hrvati i Srbi se ne mogu miriti preko noći, tek tako. Prošlo je 30 godina gotovo od rata. Mm-hmm. Pitam gdje su bili Francuzi i Englezi, Francuzi i Njemci 30 godina poslije Drugog svjetskog rata. Ne da su stvorili Europsku uniju, odnosno temelje Europske tadašnje zajednice, nego je suradnja bila na vrlo, vrlo visokoj razini. Britanci koji su trpili bombardiranje od Njemaca u Drugom svjetskom ratu, mislim da je 61. su Beatlesi imali premijerni nastup u Hamburgu, dakle u Njemačkoj. Što se tu kod nas dogodilo, zbog čega mi ne možemo preći preko svega toga i dalje živjeti normalno sa svojim susjedima, to je sad sociološko, filozofsko pitanje. Ja mislim da možemo i mislim da normalni ljudi u Hrvatskoj i u Srbiji ne mrze nikoga, da je velika većina takvih, a da manjina koja pokušava, posebno kod njih, ali ima toga naravno i kod nas, skupljati nekakve političke poene na mržnji, na međusobno optuživanju, na bacanju kamenjem na susjede, mislim i nadam se da će u godinama koje dolaze toga biti sve manje i da ćemo prije ili kasnije sa susjedima imati dobrosusjedske odnose. Mislite li da je toga sve manje? Nekako mi se čini da su odnose između Hrvatske i Srbije danas lošiji nego što su bili prije 10 godina. Pa je, to ste u pravu, ali nada umire zadnja. Ja se nadam da... Jer to je nama šteti. Dakle, kad govorimo o Srbiji ili o Bosni i Hercegovini ili o Sloveniji, Mađarskoj, bilo kome od susjeda, onda bi nama trebalo biti u interesu. U Hrvatskoj, kad neko govori o hrvatskom interesu. U hrvatskom interesu jest da imamo dobre odnose sa susjedima, svim susjedima. A ti dobri odnosi su onda teme za ekonomsku suradnju, za trgovinu, za prosperitet jednog i drugog društva. Znate, kad se ne razgovarate sa prvim susjedom, kad ste se u lošim odnosima, to često govori nešto i o vama, ne samo o njemu. Tako da...
Ako već duboko vjerujete u bratstvo jedinstvo hrvatskog i srpskog naroda, hoćete li nešto napraviti kao gradonačelnik Samobora po tom pitanju? Je li Samobor prije rata imao neke gradove prijatelje u Srbiji? Jeste li bili na taj način povezani? Ne, mislim da ne. Ne? Ne. To me čudi. Ja se nisam pripremio baš za ovo pitanje. Ne, koliko se ja sjećam se, gradovi prijatelji su bili Veles, odnosno Tito Veles u Makedoniji. S njima smo i dan danas u dobrim odnosima. I Foča u Bosni i Hercegovini, čak je glavna ulica koja se danas zove ulica grada Virgesa, se zvala za vrijeme bivše države Fočanska. S njima smo prekinuli odnose kad su oni promijenili ime tamo negdje 94. 95. u ratnim godinama. Mislim da su bili Srbica ili Srbinje. Srbice, da. Srbinje. Mm-hmm. Srbinje, tada smo smatrali da je to taj odnos ne bi trebao biti na razini kao i prije, pa ga nismo kasnije niti nastavili, ali to ne znači da u buduće, da se u budućnosti neće dogoditi ponovni susret i ponovno nekako bratimljenje tih gradova. Prijatelj ste s Milijanom Brkićem, to manje ljudi zna. Kako? Pa smo zajedno u srednjoj školi. Ne da je nenormalno biti prijatelj s Brkićem, nego pa nismo svi vas doživljavaju kao suprotstavljene političke ljudi iz politike. Ne? Dakle, ja Milijana Brkića znam iz srednje škole, jer smo zajedno u srednjoj školu. To je sada bi bilo daleke 85. do 89. Ista smo generacija, da smo sad neki prijatelji, nismo. Ali, kakav je Brkić bio u srednjoj školi? Pa mislim da je Milijan Brkić jedna od pojava koje su mediji uspjeli izokrenuti u nešto što on nije. On je sasvim drugčiji. Bio je jedan od najboljih učenika generacije. Da ga ja se ne hvalim previše, mislim da ga danas bije neka druga reputacija u odnosu na ono što on jeste. Je vas hteo mnogo više. Vjerojatno isto. Kaže pjesmu. Dobro. Dobivate i dalje dosta prijetnje na društvenim mrežama. Kako stoje stvari? Znam da je policija neko vrijeme vas dosta kontaktirala. Ma ne obazirim se. Prijavio sam par puta neke ozbiljnije prijetnje. Od toga naravno nije bilo ništa ili bilo neki put nešto, ali ništa konkretno. Više se ne obazirim na to. I ovo danas što je bilo u Samoboru isto pokušaj zastrašivanja, ali na krivu su se namjerili. Mene se zastrašiti ne može. Što kažete za ljude iz HOS-a koji kažu da ste vi u HOS-u proveli jednu noć? Ne, no comment. Ne? Kako ću komentirati ljude? Prvo, ja ih ne poznam, drugo, doista se neću spustiti na tu razinu. Jeste li vi u HOS-u polagali onu spornu zakletvu u kojoj se spominje za Dom spremni i Ante Pavelić? Nisam. Tako nešto? Ne? Kako to? A čujte, to je bila 91. Ona je bila dosta turbulentna godina. Nisu stvari bile po pravilima sve, nisu stvari bile iste u Zagrebu ili ne znam, u Novskoj ili u Vukovaru ili u Zadru. Bilo je puno tu razno raznih stvari i HOS kao takav nije bio isključivo. On je bio iz vrha zamišljen kao stranačka paravojska, ali ljudi koji su išli u HOS poput mene ili nekih drugih, ne znam, Mario Mihaljević ili da sad ne spominjem, cijeli ešalon ljudi koje ne možete skupiti danas u jednom misleći, isto misleći skup, se priključivalo u obranu Hrvatske, tako da konotacije koje danas idu s HOS se nikako ne mogu vezati uz 91. Kako ste vi doživljavali tada HOS? Je li HOS bio dobrim dijelom i ustaška postrojba? Ma ne. Ne? Ne, ne. Bila je u pitanju obrana domovine, ali neću zaboraviti naravno riječi Franje Tuđmana koji je de facto razoružao HOS i rekao je dobio očito impute s strane dok god postoji paravojna formacija koja će veličati ustaški režim, odnosno režim koji je bio u kolaboraciji sa nacistima, Hrvatska neće biti međunarodno priznata. Dobro, se tamo kako to da ste vi se odlučili onda otići u HOS-a, ne u regularne postrojbe? Ne, to je bilo poslije. Dakle, u 11. mjesecu je... Što vam je recimo imponiralo kod Dobroslava Parage tada? Pa ništa. Ništa, išli ste u HOS, pa to bila njegova vojska. Zbog Parage, pa nije, ali kad imate 20 godine, kad je 91. kad je rat, ne gledate vi na taj način, gledate to politički. Dakle, konotacije koje danas proizlaze iz toga, danas, 30 godina nakon svih tih događanja, nisu iste kakve su bile 91. i svi mi svjedoci vremena iz 91. to jako dobro znamo. Nismo stigli pričati ovdje o Samoboru, možete mi za kraj reći kapitalne investicije u Samoboru. Kakve su, koje su, što najavljujete? Htio sam pričati malo i odnosima s Bandićem, međutim ni to nismo. Kako surađujete? Pa, tu nemamo što pričati sa Bandićem, nemamo nikakvih odnosa, nažalost. A logično bi bilo tako, da surađujete? Bilo bi logično, surađivali smo 5-6 godina, tamo negdje do prije nekoliko godina na visokoj razini. Ne mogu se požaliti nakon toga što se nešto dogodilo, što točno ne znam, ali nije me iskreno niti briga. Dobro, kapitalne investicije, 3 u grad Samobor, dobro stojite, proračun veći nego ikad.
Ljudi se doseljavaju, jedan od rijeđih gradova u koji se ljudi više doseljavaju nego što iseljavaju. Međutim, što planirate u tom gradu napraviti? Dakle, još mi dobro stojimo, ali daleko od toga da stojimo idealno ili da stojimo onako kako bi ja htio da stojimo. Recimo, javni gradski prijevoz ima problema. Ima puno problema. Javni gradski prijevoz je jedna od tih problema koje, nažalost, ne možemo riješiti dok se ne promijene zakoni. Kad se zakoni promijene, kad se država orijentira da ulaže u javni gradski prijevoz kao alternativu osobnom prijevozu iz puno razloga ekonomskih, ekoloških itd., onda ćemo vjerojatno riješiti te probleme koje danas se vidimo. Ja se ispričavam, niste mi stigli odgovoriti na pitanje jer moram prekinuti emisiju. Upozoravaju me. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, u ovih 55 minuta bilo je to sve. Doviđenja.